Vidiš? Reći koja je ovo budala. Pa ništa, eto. Ja vam tumačim da znate, za buduće razlikovati. Bijela gornja usna, pogledaj tu. I ova pruga. I od ozdol jednolično obojena. Vidiš? A vidiš kakva je u njega glava, Damir, je ravna u oni trokuta sa jednim. A pogledaj kod bjelovuške kakva je ona s donje strane. Uvijek imaš ovaj uzorak crno-bijele kockice. A ribarca isto ima kockice i naranđaste od ozgova. Jel imaš zvučni zapis? Mhm. Damir, je jedna. Ovdje. Mrtva. Jesam te sad uvjerio da je... Jes. Bravo.